Sveti Šimun jedan je od najvažnijih svetaca kršćanske vjere, a njegove relikvije čuvaju samo tri grada na svijetu, grad Jeruzalem, grad Zadar i od sada grad Jastrebarsko. Naravno, prije svega ponosan sam kao gradonačelnik ovoga grada da je Jastrebarsko odabrano eto, za mjesto ove relikvije i vjerujem da će u ovoj crkvi preobraženja ono zaista naći svoj pravi smisao. Prijenos relikvije Svetog Šimuna veliki vjerski događaj koji je obilježio današnjicu, ali i povijest grada Jastrebarsko. Relikviju je Jaslanskoj župi predao zadarski nadbiskup monsignor Želimir Puljić, a cijeloj svećenosti nazočio je apostolski nuncij u Republici Hrvatskoj monsignor Alessandro Deri. Nikola Kekić, vladika Križevački, objasnio nam je važnog Svetog Šimuna u našoj kulturi, a veličasni Milan Stipić odrast toga u Jastrebarskom. Dakle, kao svi sveci uvodnici Božji imaju svoju ulogu u životu kršćana. Oni su zapravo svjedoci, oni su uzor da svaki od nas može ići njihovim stopama. Nije bitno ono koliko su oni to uspjeli, nego bitno da su oni svakog dana to željeli. Značaj je višestruk. Prvo duhovni, jer smo napravili jedno duhovno jedinstvo sa Zadarskom crkvom preko Svetoga Šimuna i njegovih moćiju koje su poklonjene našem gradu. S druge strane, tu je duhovni značaj jer povezuje cijeli grad u ovu crkvu kao jedno svetište. Sveti Šimun je jedna poveznica za rimokatolike i grkokatolike u ovom gradu koji oba dvije zajednice imaju svoju župu. I naravno tu je jedna poveznica među ljudima koji se međusobno upoznaju, dolaze, viđaju se i ovo je otvaranje jedne nove društvene i jedne opće ljudske suradnje. Svečanu procesiju do crkve Preobraženja Gospodnje, gdje je relikvija pohranjena, pratio je velik broj Jaskanaca koji su svojim velikim odazivom dali potporu cijelom događaju. Znači, donos relikvije Svetog Šimuna ima višestruki značaj za ovaj grad, i ljudski, i kršćanski, ali i turistički. Vjerujem da je ovo jedan od onih razloga zbog kojih će mnogi hodočasnici posjećivati Jastrebarsko. Dolaskom Svetog Šimuna vjerski život Jaske postaje bogatiji za jedan događaj, a Jaska je postala bogatija u smislu duhovnih i ljudskih vrijednosti.